powieść Czetwertko. U 9. stoljeću Al-Kindi, prvi veliki islamski filozof, prorekao je da će se pojaviti Mahdi ili Mehdi ili onaj kojega je uzvišeni Allah uputio na pravi put. Mahdi će obnoviti islam i dovesti do pobjede pravde. On će osvojiti Iberski poluotok, doći do Rima i osvojiti ga. Nakon toga pokorit će istok i na kraju osvojiti sjajni grad Carigrad. Veliki islamski povjesničar Ibn Haldun pisao je o čovjeku koji će pokoriti bizantskog cara i osvojiti Carigrad. U islamskoj tradiciji Carigrad je bio crvena jabuka, najveća nagrada. Onome tko zauzme taj grad careva, pripašće vječna slava. 30. ožujka 1432. godine u Edirnama, nekadašnjim rimskom Hadrianapolisu, rođen je čovjek koji će osvojiti Carigrad. Ali neće on osvojiti samo tu crvenu jabuku. On će 10 godina nakon osvajanja Carigrada svom carstvu pripojiti zemlju koju povjesničar koji je opisao njegova osvajanja ovako opisuje. Prostrana je to zemlja. Većina njezinih planina obrasla je šumom. Planine su joj visoke. Gradovi joj tvrdi i teško se mogu osvojiti. To je zemlja sa srebrnim i zlatnim rudnicima. Zbog krasote svojih voda i uzduha, ta je zemlja postala vrelo najdraže ljudske vrste. Tako upravo da se ona uzima za primjer svakog uspoređivanja kad je riječ o ljepoti. Povjesničar koji je opisao osvajanja čovjeka koji je osvojio Carigrad, tu zemlju naziva Bosna Vilajet. Godine 1453. Osmanlijska vojska ušla je u Carigrad. 10 godina kasnije ona će osvojiti bogatu i lijepu Bosnu. U sljedeće 2 emisije povijesti četvrtkom govorit ćemo o padu Bosne. Naš sugovornik je dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. 30. ožujka 1432. godine. U Edirnama ili Jedrenu rođen je Mehmed, 4. sin sultana Osmanskog carstva Murata II. Kasnije će nastati legenda da mu je majka bila franačka dama visokog roda, ali Mehmedova majka Huma Hatun bila je robinja. Otac je više pažnje posvećivao sinovima koje je imao sa ženama koje su bile plemenitijeg podrijetla. Sve se to promijenilo kada su polubraća rođena od plemenitih majki nastradala. Steven Runciman u knjizi Pad Carigrada piše. Ali njegov najstariji brat Ahmed iznenada je umro u Amasiji 1437. dok je drugi, Aladin, na tajanstven način ubijen u istom gradu 6 godina kasnije. Mehmed je u 13. godini postao nasljednik. Murat je pozvao dječaka na dvor i sa zaprepaštenjem ustanovio koliko je njegovo obrazovanje zanemareno. Čitava vojska učitelja koju je predvodio slavni kurdski profesor Ahmed Kurani unajmljena je da ga obrazuje. Svoj posao oni su obavili temeljito. Mehmed je dobro uvježban u prirodnim naukama i filozofiji i dobro upoznat s islamskom i grčkom književnošću. Osim materinskog turskog, naučio je tečno govoriti grčki, arapski, latinski, perzijski i hebrejski. Ubrzo ga otac počinje uvoditi u vještine vladanja. Mehmed će doći na prijestolje 1444. godine. Njegov otac je abdicirao u njegovu korist i on je kao dječak došao na prijestolje carstva u usponu. Prve godine vladanja nisu bile za pamćenje. Kada su kralj Ugarsko-Hrvatski, papa i car Bizantskog carstva saznali da je dijete došlo na prijestolje, organizirali su križarski pohod protiv Osmanskog carstva. U rujnu 1444. križarska vojska prešla je Dunav. U Edirnama, tada glavnom gradu carstva, proširila se panika. Murad II. Odmarao se u Bursi. Dolazak križarske vojske izvukao ga iz mirovine i u bici kod Varne vojska Osmanskog carstva pod njegovim zapovjedništvom nanijela je križarskoj vojsci težak poraz. Za mladog sultana situacija je bila sve gora i gora. Veliki vezir Čandarli Halil nije bio oduševljen mladim sultanom. Steven Runciman piše.
Murat je, vrativši se poslije pobjede kod Varne, ostao pri odluci da se povuče. Mehmed je tako ostao vladar carstva pod Halilovim skrbništvom. Eksperiment se još jednom pokazao poraznim. Na albanskoj i grčkoj granici vodili su se ratovi. Mehmed je bio bijesan na svoje skrbnike što nisu prihvatili jedan njegov neizvodljivi plan napada na Carigrad. Njegovo bahato ponašanje i nepristupačnost vrijeđali su i dvor i običan svijet. Ali najveće nezadovoljstvo je pokazivala vojska. Da bi spriječio otvorenu vojnu pobunu, Halil uspjeva uvjeriti Murata da se vrati u Edirne i ponovno preuzme vlast. Njegov dolazak pozdravljen je općom radošću. Ali smrt je opet prokrčila Mehmedu put do prijestolja. 2. veljače 1451. njegov otac, sultan Murat, umro je od srčane kapi. Tada je Mehmedu bilo 18 godina, vratio se u Edirne. Do tada je njegova vladarska karijera bila vrijedna samo žaljenja. Mehmed je silom učvrstio vlast, silom je natjerao janjičare na podložnost, ali znao je da mora učiniti nešto veliko kako bi istinski učvrstio vlast i dobio poštovanje. I ponovo je počeo planirati napad na Carigrad. Ali sada to nije bio ludi plan kojega je već koštao vlasti. Iz Europe je pozvao stručnjake koji će mu izliti velike topove i njima upravljati tijekom opsade. Uvježbao je vojsku, pojačao mornaricu, počeo graditi tvrđave koje su mogle pod nadzorom držati Bospor. Pažljivo je diplomatskim manevrima osigurao neutralnost Venecije i Ugarsko-hrvatskog kralja. Ponudio im je ugovore koji su bili njemu na štetu. Kad zauzme Carigrad, ti će ugovori postati ništavni. Opsada Carigrada počela je 6. travnja 1453. Grad je pao 29. svibnja te godine. Stephen Runciman piše. Sam sultan ušao je u grad kasno poslije podne. U pratnji najboljih janjičara i ministara polako je jahao ulicama prema crkvi Svete Sofije. Pred njezinim vratima je sjahao i sagnuo se da uzme pregrš zemlje koju je prosuo preko svog turbana kao čin poniznosti prema svome Bogu. Ušao je u crkvu i za trenutak nijemo postajao. Zatim, idući prema oltaru, opazio je jednog turskog vojnika kako pokušava izvaliti komad mramornog poda. Ljutito mu se obratio i rekao da dopuštenje da se pljačka ne podrazumijeva uništavanje zgrada. Njih zadržava za sebe. Tada je nekoliko svećenika izišlo iz tajnih prolaza iza oltara i zamolilo ga za milost. Njih je, pruživši im zaštitu, pustio da odu. Ali je zahtijevao da se crkva odmah pretvori u džamiju. Jedan od članova njegove uleme popeo se na propovjedaonicu i proglasio da nema Boga do Allaha. Napustivši katedralu, sultan je preko malog trga dojahao do stare svete palače. Pričalo se da je, prolazeći kroz njezine djelomično porušene dvorane i galerije, promrmljao riječi jednog perzijskog pjesnika. Pauk tka zavjese u palači Cezara. Sova oglašava vrijeme u Afrasijabovim kulama. Mehmed je bio drugi po redu sultan koji je nosio to ime. Nakon osvajanja Carigrada, njegovom imenu bit će dodan nadimak Osvajač. On će postaviti temelje velikom carstvu. Carigrad će postati glavni grad carstva i dobit će ime Istanbul. Vjekoslav Klajić u svojoj povijesti Hrvata naziva Mehmeda melankoličnim, skromnim, slabo pristupačnim, ali genijalnim vladarom, u kojemu je bilo puno vrlina, ali i groznih crta. Veliki engleski povjesničar Stephen Runciman ovako ga opisuje. Bio je lijep, srednjeg rasta, ali snažno građen. Na njegovom licu isticala su se dva prodorna oka ispod nadvijenih vijeđa i tanki, kukasti nos, savijen iznad usta punih crvenih usana. Njegove crte lica u kasnijim godinama podsjećale su na papagaja spremnog da kljuca zrele trešnje. Držanje mu je bilo dostojanstveno i prilično hladno, osim kad bi suviše popio, jer je i on imao obiteljsku, bezbožnu sklonost alkoholu. Ali uvijek je bio blagonaklon, čak i srdačan, prema svakome čiju je učenost cijenio, a u društvu umjetnika uvijek se ugodno osjećao. Njegova zatvorenost bila je opće poznata. Nesretni događaji u djetinjstvu naučili su ga da nikome ne vjeruje. Nemoguće je bilo reći što misli. Ali njegova inteligencija, energija i odlučnost ulijevale su poštovanje.
Takav se čovjek nije zaustavio samo na osvajanju Carigrada. Godine 1459. njegova je vojska zauzela srpsku despotovinu. Sljedeće dvije godine potrošio je na uništenje ostataka bizantskih kraljevina na Moreji, današnjem Peloponezu i Trapezuntu. Onda je došao red na Bosnu. Ona je ležala na putu prema srednjoj i zapadnoj Europi. Da stvar bude gora, u tom je trenutku bosanski kralj Stjepan Tomašević odlučio prestati plaćati danak sultanu. Početkom 1462. bilo je jasno da će vojska Osmanskog carstva krenuti na Bosnu. Kralj Stjepan Tomašević i herceg Stjepan Kosača, vladar Hercegovine, pomirili su se i počeli su tražiti pomoć u inozemstvu. Papa Pio II. Pokušao je okupiti koaliciju protiv Osmanskog carstva. Poslao je novac u Bosnu. Venecija je savjetovala bosanskom vladaru da riješi probleme s ugarsko-hrvatskim kraljem Matijašom Korvinom i da zajedno s njim pripremi obranu. U cijelu tu priču uključen je i albanski knez Juraj Kastriotić ili Kastrioti Skenderbeg. Plan je bio da se od Ugarske preko Bosne do venecijanskih posjeda na Jadranu i Albanije stvori pojas zemalja koje su trebale zaustaviti prodor osmanske vojske. Ali nije bilo puno vjere u taj plan. Herceg Stjepan je početkom 1461. izjavio ove riječi. Izjava se nalazi u knjizi Istorija srpskog naroda u poglavlju Pad Bosne, koje je napisao Sima Ćirković. Približava se vrijeme kad će me požderati kao i tolike druge vladare i gospodare, jer naše granice nisu ni velike planine, ni velike vode. Ne mogu ga svojim bogatstvom zasititi, niti mu se svojom silom oduprijeti. Godine 1463. vojska sultana Mehmeda II. Osvajača došla je u Bosnu i pokorila ju. Krajem 14. stoljeća Bosna je postala kraljevstvo. Njezin je vladar, kralj Tvrtko I., bio izuzetno moćan. Početak 15. stoljeća također nije bio loš za Bosnu, ali bio je to privid. Već u prvim desetljećima tog stoljeća vojska Osmanskog carstva došla je u tu zemlju, govori dr. Gordan Ravančić. Uoči 15. stoljeća Bosna prolazi kroz jedno razdoblje vlastite ekspanzije pod vlašću Tvrtka I. ili Stjepana Tvrtka I., koje će istovremeno biti i vrhunac i početak pada same Bosne. Naime, činjenica da se nakon smrti Ludovika Anžovinca 1382. godine otvorilo jedno veliko dinastičko pitanje koje će potrajati skoro 30 u biti godina građanskih ratova u Hrvatskoj, otvorilo je tadašnjem bosanskom vladaru mogućnost daljnjeg širenja i utvrđivanja svojih pozicija, poglavito svoje kraljevske pozicije na prostoru tadašnjeg, ajmo nazvat, Balkana. Bosansko kraljevstvo, koje postaje od 1377. godine, će se proširiti tijekom 80. pa onda do početka 90. to jest do 1391. kada je umire Stjepan Tvrtko, će se proširiti na dijelove dotadašnjeg Hrvatskog kraljevstva, poglavito dakle na zonu onoga što bi nazvali Cetinskom krajinom. Istovremeno će u korpus Bosanskog kraljevstva ulaziti i prostor vladanja tadašnjeg vojvode Hrvoja Vučija Hrvatinića, koji će u biti biti u jednom dvojnom statusu i prema ugarskom vladaru i prema bosanskom vladaru, a istovremeno i bosanski vladar je u jednom podijeljenom statusu kao vladar Bosne, a istovremeno vazal ugarskog kralja. Naravno, sa smrću Ludovika taj prostor nekakve samovlasnosti bosanskog vladara će se jače otvoriti, pa će Stjepan Tvrtko početi poglavito pred kraj same svoje vladavine, konkretno 1389. godine, izgledati kao i ključna figura na tom dakle prostoru Balkana u smislu obrane Europe od turske ili osmanske najezde, pa će nakon kosovske bitke u kojoj će sudjelovati trupe Stjepana Tvrtka dolaziti mu i čestitke čak iz Firence na veličanstvenoj pobjedi, koja danas znamo nije bila toliko veličanstvena, nego bilo u principu jedan status quo koji će se kasnije pretvoriti u turski trijumf na tom području.
U studenom 1461. papinski legat je okrunio Stjepana Tomaševića za kralja Bosne. Bio to znak potpore pape Pija II. Bosanskoj državi. Papa, koji još kao humanist Enea Silvio Piccolomini pokušao stvoriti čvrsti savez protiv Osmanskog carstva, nastojao pomiriti ugarsko-hrvatskog kralja Matijaša Korvina sa Stjepanom Tomaševićem. Štedljiva Venecija od sredine 1462. počela slati novce Matijašu Korvinu. Ugarsko-hrvatski kralj je znao što će se dogoditi ako padne Bosna. Već 1415. godine osmanske trupe su se preko Bosne zaletjele po prvi put u Slavoniju. Te su se godine one zaletjele i do zaleđa dalmatinskih gradova. Ako bi Bosna postala dio sultanovog carstva, prodori bi bili češći i lakši. Zemlje koje su se našle na udaru Mehmeda II. Osvajača trebale su dobiti znatnu pomoć, ali ona nije dolazila. Ivan Česmički, jedan od najbližih suradnika kralja Matijaša, ovako je u pjesmi Matija kralj Ugarski govori Antunu Konstanciju, pjesniku italskom, opisao stanje u Europi. Tko misli da pritekne u pomoć mojoj stvari? Francuska spava, Španjolska za Krista baš ne mari. Engleska propada od pobune velikaša, a susjedna Njemačka u besciljnom zborovanju vrijeme trati. Italija se i dalje svojom trgovinom bavi i nikoga osim Venećana briga za mnom ne mori. Proljeće 1463. sultan Mehmed II. Osvajač okupio je vojsku koja je trebala pokoriti Bosnu. Podijelio je u nekoliko dijelova. Jedan se dio zaletio u istočnu Bosnu, u zemlju koju je držala obitelj Pavlović. Bez većih borbi zauzet je strateški važan istok Bosne. Sultan je vodio dio vojske koji je išao prema gradu Bobovcu, koji je imao poseban položaj jer je to bio kraljevski grad i u njemu se držala kraljevska kruna. Dio vojske na čelu s Mahmud Pašom krenuo je prema Jajcu, gradu u kojemu je najčešće boravio bosanski kralj. Bosanski kralj se pak sklonio u grad Ključ. Pisac povijesti sultana Mehmeda II. Ovako opisuje vojsku koja je išla na Bosnu. Opis se nalazi u knjizi Nade Klajić, izvori za hrvatsku povijest do 1526. godine. Kakva vojska! Jedan vrijedi za 10. 10 za 100, a stotina za 1000. I krene strašna i veličanstvena vojska koja je rušila sve pred sobom. I tako, konak po konak, kad preko planine, nekad opet poljem i dolinom, prijeđuše put otprilike za 2 mjeseca. Carski šator bio razapet na granici te zemlje. Prethodnica pobjedonosne vojske stiže pred grad Bobovac, koji je najistaknutiji grad zemlje Bosne. Učešćem obiju strana razvi se golema bitka i neobično veliko krvoproliće. Ali usprkos svekolikoj njegovoj jačini i neosvojivosti, prije nego što je stigao sultan da ga vidi, Božjom pomoći carski vojskovođe oružanom rukom otvoriše mu kapije tako lako kao što jutarnji povjetarac lako otvara nježne pupoljke. Bosna je pala bez velike borbe. Kralj Stjepan se predao u nadi da će mu biti pošteđen život, ali svejedno mu je odrubljena glava. I tako je pala Bosna. Tursku vojsku u tu zemlju nije dovela samo želja za napredovanjem i osvajanjem. Ona je tamo došla na poziv jednog od najmoćnijih plemića u povijesti Bosne. Kada su se sultanovi vojnici odazvali na taj poziv, više nisu odlazili iz Bosne. Njezin pad je bio samo završetak jednog dugog i postupnog napredovanja. Samo bistovanje Turaka, to jest Osmanlija na bosanskom prostoru, je svojevrsan odraz cijelokupnog tog osmanskog prodiranja na europski kontinent. To nije jedan siloviti juriš kao što će pokušati jedan od zadnjih, dakle, velikih osmanskih vladara, Sulejman Veličanstveni, 20. godina i 30. godina 16. stoljeća, pokušati veliki juriš, pa će on u 10 godina pokušati osvojiti što se više može osvojiti. U ovom razdoblju, u principu, od 20. godina 14. stoljeća, kada će
Osmansko carstvo po prvi put zagaziti na europsko kopno, to će biti u principu jedna relativno lukava politika, možda će se Europi u tom trenutku činiti nesigurna, u kojoj će Turci malo po malo uzimati komadić po komadić europskog prostora, zaokruživati te cjeline, ponekad ostavljati neke enklave europskih kraljestava i kneštava inkorporirane unutar, dakle, onog carstva koje, dakle, Osmansko carstvo koje se više i više raste na europskom kontinentu. Takav dobar primjer je sam Konstantinopol, koji će se pred sam svoj pad 1453. godine naći okružen jednostavno teritorijalno i komunikacijski izoliran od ostatka Europe, izuzevši, dakle, tanku komunikacijsku liniju putem mora, dakle, prema Crnome moru. Tako da, u principu, u Bosni to će se odraziti na taj način da nakon bitke na Marici, koja će označiti jednu prekretnicu, jedno učvršćivanje osmanskih snaga na prostoru Balkana, nazovimo to tako, tek 1386. pojavit će se po prvi put turske akinđije na prostoru Bosanskog kraljestva. To će se za 2 godine ponovo ponoviti, pa za 4 godine opet će se pojaviti tu. Naravno, između tih intervala prodora na Bosansko kraljestvo dogodit će se i bitka na Kosovu polju, gdje će Osmansko carstvo doživjeti jedan, ajmo to nazvati, setback, dakle jedno lagano povlačenje. Prije svega zbog neriješenih unutrašnjih stanja u samom Osmanskom carstvu, jer sve do u principu, a i u 16. stoljeću čak, nije postojao točno uvriježen način nasljeđivanja. Tako da je nakon smrti svakog od osmanskih sultana dolazilo do manjih ili većih borbi između mogućih pretendenata na prijestolje. Utemeljitelj Osmanskog carstva bio je Osman. On je bio podrijetlom iz Kaji ogranka Turkmena Oguza. Njegov otac Ertugrul zavladao je područjem koje je središte imalo u mjestu Sögyt, na sjeverozapadu današnje Turske. Iz Sögyta muslimanski ratnici Gazije pod vodstvom Osmana zalijetali su se u područja kojima je vladalo Bizantsko carstvo. Bio je to spor, mučan rat prepun malenih okršaja. Osman je polako uspijevao proširiti teritorij koji mu je ostavio otac. Zauzeo je neke važne bizantske tvrđave, a desetljeća ratovanja okrunio je zauzećem grada Burse. Taj je grad Osman zauzeo pred svoju smrt 1324. godine. U tom gradu bit će sjedište Osmanske države sve do osvajanja Hadrianopolisa. Osmanovi nasljednici Orhan, koji je vladao do 1360. i Murat I, koji je vladao do 1389. zauzeli su zapadnu Anadoliju i prebacili se na europski kontinent. Muratov nasljednik Bajazid pobjedio je kršćansku vojsku kod Nikopolja na obali Dunava i on je od kairskog kalifa dobio pravo da nosi titulu sultana. Taj prodor na Dunav i na istok Azije nije bio munjevit, bilo je to sporo, ali temeljito napredovanje. Činilo se da to napredovanje mogu usporiti samo borbe oko toga koji će od sinova naslijediti umrlog sultana i dolazak još jače i opasnije vojske s istoka. Prodor Mongola pod Timurom Šepavim ili Timur Lenkom 1409. i bitka kod Angore, to je današnje Ankare, gdje će osmanski sultan Bajazid biti uhvaćen, potom vođen kroz čitavo, dakle, mongolsko carstvo i osramoćen. Doći će do jednog velikog, relativno dugačkog razdoblja borbi između mogućih pretendenata na osmansko prijestolje, koje će trajati sve do 1413. godine, što će čitavoj Europi dati, a onda i Bosni, razdoblje za predah. Ali činjenica da je Europi izgleda kao da osmansko carstvo unutar samog sebe nije dovoljno jako, će dovesti do toga da nikakve ozbiljnije akcije za konsolidaciju čitavom europskom kontinentu, a onda da naravno i u Bosanskom kraljestvu, neće se dogoditi. Naprotiv, Bosansko kraljestvo od smrti Tvrtka I, pa sve do pred sam raspad kraljestva, dakle sve do 1461. godine, nalazit će se u konstantnom nekakvom vakumu feudalne anarhije. Pojavljivat će se tu vladari koji će biti više ili manje sposobni, međutim, gotovo svaki od tih vladara bit će posljedno od strane plemstva. Jer naime, u Bosanskom kraljestvu će se dogoditi to da kraljestvom realno neće vladati vladar, nego će vladati pojedini velikaški rodovi koji su se izdigli tijekom vladavine Stjepana Tvrtka I, koji je svoju moć zasnivao upravo na feudalnoj vojsci. I da bi imao jaku feudalnu vojsku i sve one ekspanzije koje je, dakle, prema zapadu koje napravio s pomoć feudalne vojske, a onda su se izdili pojedini rodovi poput Hrvatinića, Kosača, Pavlovića na istoku i roda Pavla Radenovića, koji će igrati glavnu ulogu u kraljevstvu nakon smrti Stjepana Tvrtka I.
Bizantski car Konstantin VII. Porfirogenet u svom dijelu De administrando imperio, napisanom sredinom 10. stoljeća, spominje zemljicu Bosnu i spominje ju kao dio Srbije kneza Časlava, koji je jasno odjeljen od ostatka knežave države. Ta prvobitna Bosna protezala se na visoravni oko gornjeg toka rijeke Bosne. Od susjednih dolina, onih oko rijeke Neretve, Drine i Vrbasa, dijelile su je planine. Vjekoslav Klajić tu Bosnu naziva zemljom koja je od prvog časa bila na razmeđi življa hrvatskog i srpskog. U srednjem vijeku Bosna se širila i na istok i na zapad. Akademik Tomislav Raukar u knjizi Hrvatsko srednjovjekovlje piše. Prodor iz prvobitne prostorne jezgre bio je usporedan s razvojem samostalne bosanske države. Bosna se možda već u doba Bana Kulina, potkraj 12. stoljeća, svakako do sredine 13. stoljeća i Bana Mateja Ninoslava, protegnula do srednjeg toka rijeke Drine, u smjeru srpskih zemalja, ali je za njezin razvoj bilo odlučnije širenje u prostornom luku od zapada do jugozapada prema jugu, na vlastito prema istočno-jadranskoj obali, što znači prema hrvatskim područjima. Širenje Bosne u 13. i 14. stoljeću prema dijelovima Hrvatskog kraljevstva od donjih kraja do završja ima dvostruko djelovanje. Prvo, u opseg srednjovjekovne Bosne uključuju granična područja hrvatskih zemalja. Drugo, postavlja Bosnu u tijesni geopolitički i geoekonomski odnos s okolnim hrvatskim prostorom. Bosna se naravno u 14. stoljeću širila i prema srpskim zemljama, pa se tvrtkova Bosna protegnula prema istoku i jugoistoku, na prostor od gornjeg Podrinja i Polimlja do zaleđa između Dubrovnika i Kotora. Od 1080. do 1463. Bosnom su vladala tri jaka vladara. Ban Kulin, koji je vladao od 1080. do 1204. Ban Stjepan Kotromanić, koji je vladao od 1322. do 1353. I Tvrtko I, koji je bio prvi bosanski vladar koji je okrunjen za kralja i on je vladao od 1353. do 1391. U tom razdoblju u Bosni se javlja i posebna vjerska sljedba, crkva bosanska. Zbog nje će bosanski vladari imati i itekakvih problema. Mora se priznati da historiografija do dana danas nije dala neki potpuno zadovoljavajući odgovor o tome što je to crkva bosanska i koliko točnu ulogu je ona imala na formiranje nekih središnjih državnog aparata i općenito kraljevske vlasti unutar Bosne. Ono što je sigurno je da crkva bosanska nisu bogumili. Može se stati pod paterene, kako ih se često zna nazivati, međutim ono što nam je ostalo sačuvano nam je ostalo izuzetno malo jer nakon ulaska, dakle, Turskog carstva ili Osmanskog carstva na prostor Bosne, gotovo svi tragovi se gube, dapače čak i ranije. Gube se, dakle, tragovi postojanja crkve bosanske. Zna se da je bila, za razliku od većine tih heretičkih sljedbi, crkva bosanska je bila baš institucija kao takva. Imali su, dakle, svog djeda na vrhu te nekakve organizacijske piramide, postojale su hiže koje su funkcionirale poput nekakvih samostana. Zasigurno je da je na dvoru bosanskih vladara taj djed imao određenu ulogu, no jednako tako je sigurno da kako je Bosna imala taj zavisan položaj prema ugarskom dvoru, je svaki put kada bi izbio nekakav problem, ugarski dvor, to jest bosanski dvor se ograđivao od crkve bosanske, to je bilo i nekoliko puta, čak od samog prvog crkvenog nekakvog naleta na pitanje hereze u Bosni, ona bijelino-poljska deklaracija gdje se Kulin, dakle, javno odrekao da on nema nikakve veze sa crkvom bosanskom. Naravno, to nije značilo da i sva vlastela koja je u principu činila političku i vojnu snagu Bosne je bila na toj, dakle, ajmo nazvat katoličkoj liniji, jer krstensku sljedbu, to je crkvu bosansku, je podupirao Hrvoje Vučić Hrvatinić, podupirali su Kosače u nekoj fazi, iako tu sad kod Kosače je vrlo upitno zbog samih tragova na koji način, ali u svakom slučaju zna se da je velik dio bosanske vlastele podupirao crkvu bosansku. Prema hrvatskom povjesničaru Jaroslavu Šidaku, najstarije vijesti o krivovjercima u Bosni javljaju se na prijelazu iz 12. u 13. stoljeće. Dominikanac Anselmo iz Aleksandrije zabilježio je oko 1270. da su tu herezu u Bosnu iz Carigrada donijeli domaći trgovci. Godine 1167. francuski Katari, kako su se nazivali sljedbenici neomanihejske dualističke sljedbe koja se pojavila u zapadnoj Europi u 12. stoljeću, održali su
koncil u mjestu San Felix de Karaman i na koncilu je spomenuto 7 katarskih crkava i crkva u Dalmaciji. Smatra se da je to crkva bosanskih krstijana. Papa je crkvu bosansku smatrao ozbiljnom prijetnjom, herezom koju je trebalo suzbiti. Godine 1203. papin legat je došao u Bosnu i Ban Kulin je na Bolinom ili Bilinom polju kod današnje Zenice održao sabor na kojem su vođe crkve bosanske se obvezale na provođenje reformi. U izjavi starješina piše: Ponajprije se odričemo raskola kojim smo ozloglašeni i priznajemo Rimsku crkvu za svoju majku, glavu svega kršćanskog jedinstva. U svim našim mjestima gdje ima samostana braće, imat ćemo bogomolje gdje ćemo se braća javno sastajati noću i danju na pjevanje časova. U svim pak crkvama imat ćemo oltare i križeve i čitat ćemo knjige kako novoga, tako i staroga zavjeta, kao što čini Rimska crkva. U svim našim mjestima imat ćemo svećenike koji će bar u nedjelju i na blagdane čitati misu prema obredu, slušati ispovijed i dijeliti pokoru. Uz bogomolje imat ćemo groblje u kojima će se zakopati braća i pridošlice. Najmanje 7 puta u godini primit ćemo iz ruku svećenika tijelo Gospodnje. Bez obzira na te prisege, crkva bosanska nastavila je živjeti prema svojim pravilima i bila je sve snažnija. Jaroslav Šidak u članku Heretička crkva bosanska piše da je do kraja bosanske samostalnosti ta crkva bila jedina prava crkva u zemlji. Iako je od 1340. u Bosni postojala Franjevačka vikarija, iako su svi bosanski vladari ili pripadali katoličkoj crkvi ili su je naknadno prilazili. Djed, poglavar te crkve i drugi njezini predstavnici bili su važni u Bosni. I zaslanici Dubrovnika, koji su morali osigurati siguran put i zaštitu trgovcima svog grada, izuzetno su pažnju poklanjali upravo bosanskim krstjanima i njihovom pristanku na isprave koje su osiguravale trgovačke povlastice. Godine 1404. djed Radomir je poslao pismo u Dubrovnik. To je jedino sačuvano pismo jednog djeda i ono govori o važnosti koju je crkva bosanska imala u političkom životu Bosne. Ono što mi ne možemo zasigurno reći u kojoj mjeri je crkva bosanska utjecala na središnje vlasti, ali ono što zasigurno znamo je da je bila jedan kamen spoticanja u trenucima kada je Bosna tražila, to jest bosanski vladari tražili su pomoć izvana. Do te mjere da 1459. godine Stjepan Tomaš, da bi se opravdao svoje dakle političke stavove i prikazao svoju lojalnost crkvi od koje je tražio 9 godina ranije pomoć, sam provodi jednu križarsku vojnu, pod navodnim znacima križarsku vojnu, protiv Patarena, kako se navodi u izvorima, u stvari protiv crkve bosanske. Ubrzo potom dio, nazovimo ih Patarena, prema, naravno, opet imamo izvori koji nam govore o crkvi bosanskoj, su u principu nisu izvori iz same Bosne, nego su, dakle, slika drugoga od crkve bosanskoj i situacije u Bosni, govore o tome da je određen broj sljedbenika, ali manji broj, sljedbenika crkve bosanske prešao na katoličanstvo, dok je veći dio se povukao u Hum. Nakon toga mi imamo tek sporadične vijesti 60. godina o postojanju gosta Radića na području Dubrovačke republike tijekom njegovog, ajmo to nazad pod navodnim znacima, bijega na, dakle, na talijansko kopno. Tako da u principu o crkvi bosanskoj vrlo malo možemo reći, osim onoga da je ona bila kamen spoticanja i još jedan dodatni faktor destabilizacije političke vlasti u samoj Bosni. Dugo se vremena smatralo da je crkva bosanska imala dualističko učenje, slično onome bugarskih bogumila. Bogumili, nazvani prema osnivaču sljedbe, vjerovali su da je vidljivi svijet stvorio Sotona. Prema tome odbijali su doktrinu utjelovljenja Boga u Kristu. Materija je zlo, odbacivali su krštenje, euharistiju, odbacivali su sve što je bilo vezano uz materiju, poput ženidbe, jedenja mesa, pijenja vina. Godine 1375. u okrilju katoličke crkve nastao je ovaj dokument u kojemu su opisana navodna učenja crkve bosanske. Tekst se nalazi u izvorima za hrvatsku povijest Nade Klajić. Ovo su zablude bosanskih heretika. Prvo, prije svega to da postoje dva boga,
te da je veći Bog stvorio sve duhovno i nevidljivo, a manji, to jest Lucifer, sve tjelesno i vidljivo. Drugo, također poriču da je Krist imao ljudski lik, nego kažu da je imao prividno, zračno tijelo. Drugo, a, također kažu da je blažena Marija bila anđeo, a ne čovjek. Treće, također kažu da Krist nije uistinu trpio i umro. Četvrto, također kažu da uistinu nije ni uskrsnuo. Peto, također kažu da nije ni uzašao pravim tijelom. Danas se smatra da pripadnici crkve bosanske nisu bili dualisti. U rijetkim sačuvanim izvorima spominje se obred lomljenja kruha, koji bi bio nezamisliv kod dualista. Bogumili su odbacivali križ, a na stećcima znak križa je jedan od najčešćih ukrasa. I tako blago krivovjerje crkve bosanske bilo je opasno za službenu crkvu. Iz Rima su stizala pisma koja su upozoravala bosanske vladare na krivovjerje. Prijetilo se križarskim vojskama i pohodima. Pored spora oko crkve bosanske, Bosnu su potresali i sukobi najmoćnijih obitelji. Gotovo je nemoguće pratiti sve te moguće saveze velikih i malih feudalaca, ali glavne obitelji koje su vodile politiku u Bosni jesu bili u svakom slučaju Hrvatinići, među kojima je Hrvoje Vučić Hrvatinić najznačajniji, najpoznatiji, u principu jedini, dajmo ga nazvati kingmaker, dakle tvorac kraljeva i svoga roda. Potom tu su Kosače, među kojima je Sandel Hranić i njegov nasljednik Stjepan Vukčić Kosača, pa donekle i nasljednik Stjepana Vučića Kosače, i tu je naravno obitelj Pavlovića na istoku. Kosače i Hrvatinići su u lošim odnosima i gotovo stalno ratuju i svaki od njih ima svog pretendenta. Sve do svoje smrti 1416. godine Hrvoje Vučić Hrvatinić će biti taj koji će postavljati kraljeve. On će postaviti i Stjepana Dabišu, on će postaviti i Jelenu Grubu, a nakon toga će postaviti i Stjepana Ostoju i nakon njega će postaviti i Stjepana II. I sve te izmjene koje će se događat će se za života Hrvoje Vučića Hrvatinića, događat će se upravo u njegovoj režiji s obzirom na njegove vlastite političke ambicije, koje nisu sezale samo u Bosansko kraljestvo, nego su sezale i daleko van Bosanskog kraljestva, jer Hrvoje Vučić Hrvatinić je uključen i u onu dinastičku borbu vezanu za dinastičko pitanje Ugarsko-Hrvatskog kraljestva, to je borbu između Žigmunda i Ladislava Napuljskog. I kako će se na toj široj sceni mijenjati politički odnosi, tako će Hrvoje Vučić Hrvatinić postavljati kandidate koji će unutar Bosne podupirati njegovu političku opciju. Što će dodatno komplicirati stvar, jer Kosače također imaju prilikom svake izmjene na bosanskom prijestolju, Kosače imaju svog pretendenta. Tako da će to dovoditi do dodatnih borbi između Kosača i Hrvatinića, koja nikad neće biti stvarni mir između njih, a istovremeno Kosače će ući u rat sa Pavlom Radenovićem, zbog područja koja Radenović drži, ući će u rat i sa Pavlovićima zbog opet područja koja drže, želeći dakle u principu napraviti situaciju da Kosače drže, ajmo to nazvati, jugoistočni dio kraljevstva, dok bi Hrvatinić, to jest Hrvoje Vučić Hrvatinić, držao sjeverozapadni dio kraljevstva, a samom kralju realno bi ostala vlast na središnjom Bosnom, ono što se zove zemljica Bosna još u dakle izvorima 13. stoljeća. Osman je umro 1326. Naslijedio ga je njegov sin Orhan. Pod njim su Osmanlije izbile 1345. na obalu Anadolije i od Europe ih je dijelio samo uski tjestac. Njega su prešli 1354. kada su osvojili prvi mostobran na europskom kontinentu. A 60 godina nakon što su Orhanove gazije prešle preko Dardanela, njihovi nasljednici došli su na područje Bosne i na granice hrvatskih zemalja. Godine 1415. Akinđije skopskog krajišnika Ishak Bega došle su do Zrina i poharale su posjede Nikole Frankapana i prodali u Sloveniju sve do Celja. Prije toga te trupe su vojvodi Hrvoju donijele pobjedu u bici u kojoj se sukobio sa svojim starim neprijateljem, ugarsko-hrvatskim kraljem Žigmundom. Tada su osmanske snage prvi puta došle u Bosnu. Tek u principu u trenutku kada će Hrvoje Vučić Hrvatinić, koji se nakon povlačenja Ladislava Napuljskog iz igre za ugarsko-hrvatsko prijestolje, definitivno će Hrvoje Vučić Hrvatinić preći na stranu Žigmunda,
Tu će naravno biti i ona poznata bitka kod Dobora, gdje će stradati 200 hrvatskih plemića i bosanskih plemića, dakle u biti pobunjenika protiv kralja Žigmunda. Nakon toga će Hrvoje Vuč Hrvatinić preći na stranu Žigmunda i više manje zastupati prougarsku politiku unutar Bosanskog kraljevstva. Međutim, 1414. to je 13. na 14. Žigmund će proglasiti Hrvatinića izdajnikom. Stari vojvoda je u tom trenutku već uistinu star, jer umire već 1416. godine i svjestan je da u vojnom pogledu nema puno šanse protiv ugarskog kralja, koji u tom trenutku nema nikakvih većih problema. Prvi rat sa Venecijom već gotov. Dakle, jedino mjesto na koje se početkom 1415. se može fokusirati Žigmund isključivo, dakle, na pitanje Hrvoja Vuča Hrvatinića, koji mu predstavlja realno problem, zato što još uvijek je on kingmaker. On još uvijek može promijeniti stvari u Bosni, ako se izmijeni njegov stav, ugarski utjecaj u Bosni će propasti. Naravno, tu su upetljane i različite borbe sa kosačama, jedna od stvari koje će dakle utjecati na promjenu Žigmundova stava prema Hrvatiniću, i Hrvatinić se je našao u situaciji da što može učiniti, poziva Turke. Godine 1350. u bizantskim vodama sukobile su se mornarice Venecije i Dženove, gradova koji su se natjecali oko kontrole nad trgovinom u Crnom moru. Rat je potrajao 5 godina i svaka je strana potražila saveznike. Venecija se udružila s Petrom IV. Aragonskim, a tom se savezu pridružio i Ivan Kantakuzen, čovjek koji je htio postati legitimni car Bizantskog carstva. Dženovežani su pak sklopili savez s Orhanom, Osmanovim nasljednikom. Kada je sklopljeno primirje, Venecija se povukla s Bospora i to je cara stavilo u težak položaj. On se priklonio Dženovežanima, s njima je dobio i Orhana. Venecijanci su pak sklopili savez s Ivanom V. Paleologom, legitimnim carem Bizanta. Georgije Ostrogorski u knjizi Povijest Bizanta piše: oko osobe legitimnog cara od početka su se okupljali svi Kantakuzenovi protivnici. Kantakuzen je pokušao izbjeći konflikt spretnim manevrom. Teritorij Matije Kantakuzena u Rodopima prenesen je na Paleologa, a Matija je u zamjenu dobio još važnije namjesništvo sa središtem u Drinopolju. Ipak, sporazum se nije održao i kada je naposljetku uslijedio neizbježan raskid, sukob se izrazio u obliku neobičnog rata između autonomnih vladavina Ivana Paleologa i Matije Kantakuzena. Financijski potpomognut od Venecije, Ivan V. je u jesen 1352. na čelu omanje vojske upao na područje svoga šurjaka. Nije naišao ni na kakav otpor, te je čak i samo Drinopolje otvorilo vrata legitimnom caru, a Matija se zatvorio u gradsku akropolu. Ipak, Ivan Kantakuzen mu je priskočio u pomoć s turskim trupama i ubrzo je ponovno uspostavljena prijašnja situacija. Drinopolje je, kao i drugi gradovi koji su bili otpali od Kantakuzena, za kaznu moralo podnijeti divljačka turska pljačkanja. Našavši se u Škripcu, Paleolog je pozvao u pomoć Bugare i Srbe, te je od Stefana Dušana, kojemu je za taoca poslao svoga brata, dobio konjicu od 4000 vojnika. Ali ni Orhan nije iznevjerio svoga prijatelja Kantakuzena, te mu je poslao svježe trupe pod vodstvom svoga sina Sulejmana, koje su brojile najmanje 10000 vojnika. Tako je odluka o ishodu rata između tvrdoglavih bizantskih careva dospjela u ruke Osmanlija i Srba. U tom čudnom ratu najviše su koristi imale Osmanlije. One su 1352. zauzele utvrdu Cimpe. 2 godine kasnije, nakon potresa koji je teško oštetio utvrde oko Carigrada, osmanlijske trupe pod vodstvom Orhanovog sina Sulejmana zauzele su utvrdu Galipolje. Stanovnike Carigrada obuzeo je paničan strah. Kantakuzen je Osmanlijama nudio velike novce da napuste utvrdu. One to nisu učinile. 100 godina kasnije pašće i Carigrad. Osmanlije su sjajno koristile sukobe europskih plemića i okrunjenih glava. Govori dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. I uistinu u bici kod Doboja će 1415. Žigmundova vojska će biti potučena, no Hrvoje Vuč Hrvatinić će morati to uzvratiti, dakle, različitim kompenzacijama Osmanlijama. A jedna od tih kompenzacija na kraju će se pretvoriti u stalnu prisutnost Osmanlija, koja će
najgoru, dakle svoj oblik dobiti 1434. na 35. kada će Osmanlije zauzeti utvrde Vrh Bosna i Hodidjet, koje su se nalazile u principu u središtu same Bosne i od tada ih više niko neće moći maknuti. Već 1428. godine, dakle to je već nakon smrti Hrvoja Učija Hrvatinića, bosanski vladar će postati stalni haračar osmanskog sultana. A sve to, tome će prethoditi još nekoliko turskih pohoda 424. i 426. Tako da u principu sa 1435. Osmanlije više neće biti mogućnosti izgurati se van. Prije toga su oni već naravno pokušali zauzeti dio istočnog bosanskog bazena bogatog sa rudnicima. U tome neće uspjeti, ali će uspjeti ishoditi od bosanskog vladara stalni tribut u, dakle, to jest nemogućnost bosanskog vladara da prodaje to srebro bilo kome drugome, nego mora ga slati na Osmansku portu. Tako da u principu Vukčićev potez koji mu je kratkoročno donio slavu i pobjedu nad moćnim Žigmundom koji u tom trenutku u principu pretendira, to jest već je car, mu je bila u biti Pirova pobjeda na neki način. Hrvatinić će postati slavan, ali u toj svojoj slavi samo godinu dana kasnije će umrijeti, a njegov rod jednostavno preuzet će njegov nesposobni nećak i stvari će se i jednostavno rod Hrvatinića više neće nikad igrati onu značajnu ulogu kakvu igra u njegovo doba, a tu ulogu će preuzeti rod Kosača koji će opet onda zbog svojih unutrašnjih sukoba djelomično surađivati sa Osmanskim carstvom, djelomično surađivati sa ugarskim vladarom, što će opet biti dodatni destabilizirajući faktor za opstanak Bosne. Poštovani slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija. Sljedećeg četvrtka završit ćemo priču o padu Bosne. Današnju emisiju za vas su pripremili glazbeni urednik Maro Marketek, čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimila Marija Pečnik-Vesić, a emisiju uredio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja. Četvrtkom. Deseti ožujka 1412. godine u mjestu Lublovu, smještenom u Šipuškoj županiji u današnjoj Slovačkoj, sastali su se ugarsko-hrvatski i njemački kralj Žigmund Luksemburški i poljski kralj Vladislav Jagel. Više od godinu dana između njih traju nesuglasice. Poljski kralj prvo pripojio zemlje koje Ugarska smatrala svojima, a onda je Vladislav zaratio s njemačkim viteškim redom ili teutonskim vitezovima. Kod Taneberga ili Grunwalda, trupe poljskog kralja i trupe velikog vojvode od Litve porazile su vojsku teutonskih vitezova. Žigmund je bio zaštitnik tog viteškog reda. Žigmund i Vladislav sastali su se 10. ožujka u Lublovu. 5 dana kasnije potpisan je mir između njih. Kako bi proslavio sklapanje mira, Žigmund je na duhove 22. svibnja te 1412. organizirao veliki viteški turnir u Budimu. Na turnir su pozvani knezovi, plemići i vitezovi iz cijele Europe. Na njega će doći još jedan plemić s kojim se kralj Žigmund sukobljavao, a onda ratovao i mirio. Ime tog plemića je Hrvoje Vukčić Hrvatinić. Turnir će biti prigoda za bančenje i viteške igre, ali samo 2 godine nakon tog turnira sukob između kralja i Hrvoja izazvaće veliki potres u Bosni. A jedan od rezultata tog potresa bit će i pad Bosne pod vlast Osmanskog carstva.
Nakon potpisivanja mira, Žigmund je odlučio Vladislava provesti po svom kraljevstvu. Do Duhova dvojac je proveo vrijeme u lovu, zabavi i gozbama. Preko Sabinova i Prešova dva kralja i njihova brojna pratnja došli su u Košice. Tamo su proveli vrijeme do Uskrsa. Blagdane su proveli obilno se gosteći. Emir Filipović u članku Viteške svečanosti u Budimu 1412. objavljenom u spomenici akademika Marka Šunjića piše. Iz knjiga u kojima su detaljno zapisivani svi troškovi i izdaci poljskog kralja, saznajemo da je za proslavu ovih blagdana njegov dvor izdvojio stanovitu sumu šleskih srebrnjaka, kako bi se za gozbu pribavilo ulje, mak, veća količina graška i prosa u zrnu, zatim mahune, mladi kupus, mladi sir, 12 prasića, 900 jaja, vino, te dvije bačve piva, od kojih je svaka sadržavala otprilike 288 litara. Nažalost, izdaci ugarskog kralja, koji je kao domaćin sasvim sigurno morao imati slobodnije ruke i više potrošiti na održavanje gozbe, nisu nam sačuvani. Kada se nisu gostili, kraljevi i njihovi plemići uživali su u lovu. Tijekom boravka u Košicama, Žigmund je skoro stradao u lovu. Pao je s konja i ostao bez svijesti. Velikaši koji su se okupili oko njega počeli su raspravljati tko će ponijeti ugarsku krunu. Kada su je ponudili poljskom kralju, Žigmundu se vratila svijest i on je ustao sa zemlje. Koliko su životinja poubijale te dvije okrunjene glave i njihova pratnja ne znamo, ali 7 godina kasnije Žigmund i Vladislav opet su zajedno lovili. Posljedice tog lova opisuje Emir Filipović. Ugarski je vladar za poljskog kralja i ostalu gospodu priredio lov na jednoj velikoj livadi, na kojoj se nije nalazilo ni jedno drvo ni žbun. Tu su kralji lovci, potpomognuti od svojih ljudi, ali i prisutnih seljaka, kružili u krug sve dok nisu prešli 10 milja i dok nisu, po procjeni prisutnih knezova, okupili i opkolili oko 2000 životinja, koje nisu mogle pobjeći iz postavljene zamke. Potom je Žigmund zapovjedio da se krug otvori, te da se opkoljena divljač pusti, kako bi svaki lovac mogao na nju nasrnuti mačevima i noževima. Na taj način ulovljeno je 612 jelena, srna, divljih svinja, vukova, lisica i zečeva. Dok su Žigmund i Vladislav putovali do Budima, glasnici su po cijeloj Europi nosili pozivnice za veliki turnir. Nagrada je bila primamljiva. Najboljem vitezu pripašće konj potkovan zlatnim potkovicama. Najbolji paž dobit će konja potkovanog srebrnim potkovicama. Budim je na Duhove 1412. bio prepun gostiju. U cijelom tom šarolikom mnoštvu posebno se isticao veliki vojvoda bosanski i splitski herceg Hrvoje Vukčić Hrvatinić. On i njegova supruga privukli su veliku pozornost. Vjekoslav Klajić u povijesti Hrvata piše. Od svih se sjajnih gosti najviše isticao baš Potonji, kojeg su mnogi držali za kralja bosanskog. Osobito je udarala u oči njegova družina, njegovi vitezovi, visoki i krepki ljudi, a u borbi srčani i hrabri. Viteški turnir u Budimu trajao je 8 dana duže nego što je planirano. Na njemu je pobjedio vitez iz Šleske zvani Nemče. Najbolji paž bio je jedan Austrijanac. Nakon turnira ugledni gosti su se razišli, Žigmund i Vladislav još su nastavili druženje, izmjenjivali su poklone. Vojvoda Hrvoje vjerojatno se zadovoljan vratio kući u donje kraje. Ostavio je snažan dojam, s kraljem je bio u sjajnim odnosima, što nije bila mala stvar ako se zna da je Hrvoje sa Žigmundom prvi puta izravno zaratio još 1398. Ali mir između te dvojice neće dugo trajati. Hrvoje Vukčić Hrvatinić imao je puno titula. Bio je gospodar i knez donjih kraja. Donji kraji prvobitno su imali središte u Ključu i granice su im dopirale na zapad do Grmeča i na istok do srednjeg toka rijeke Vrbas. U vrijeme najveće Hrvojeve moći, donji kraji dopirali su i do gornjeg Vakufa i uključivali su Župe, Plivu, Zemljanik, Vrbanju, Ukrinu, Mrin, Sanu, Dubicu i Vrbas.
Hrvoje je bio i vojvoda bosanski, veliki vojvoda i herceg splitski. Žigmund i Hrvoje sklopili su mir nakon što je 1408. godine ugarsko-hrvatski kralj u bici kod Dobora porazio bosansku vojsku. Kralj je Hrvoju potvrdio sve titule i uvrstio ga u svoj red zmaja. Hrvoje je bio i kum kraljeve kćerki. Sve to bilo uzalud. Godine 1412. vojska Osmanskog carstva provalila je u Srbiju. Srpski despot Stefan Lazarević tražio je pomoć. Žigmund je prihvatio taj poziv. Pozivu se odazvao i moćni bosanski plemić Sandalj Hranić, stari Hrvojev suparnik. Hrvoje Vukčić Hrvatinić iskoristio je taj rat kako bi napao Sandaljeve zemlje. Kralj je osudio Hrvojev postupak, od vojvode se odmetnuo i grad Split. Općina u Splitu taj je čin opisala kao oslobođenje od ropstva faraonova. Žigmund je pak Hrvoja proglasio za neprijatelja i počeo mu oduzimati zemlju. Žigmund je Dubrovačkoj republici poslao pismo u kojem je pisalo: premda smo našom kraljevskom dobrohotnošću privoljeli i pristali da Hrvoje drži vrlo mnogo naših posjedovanja, a osobito grad Split, zato što je obećao vazda vjerno služiti našem veličanstvu, ipak je taj Hrvoje, zaboravivši svoje obećanje, pa će i na dobročinstva njemu od nas iskazana, obnovio svoju staru zloću i odmetništvo. Hrvoje se pokušavao izvući iz ove situacije. Napisao je pismo kraljici Barbari, koju u svojoj knjizi Vojvoda Hrvoje i njegovo doba donosi Ferdošišić. Požalio se kako su mu neki plemići otimali zemlju i da je on napadao samo svoje dušmane i da ti napadi ne štete kralju. Ponudio je u zalog i dva svoja grada, Vrbaški grad i Kozaru. Ponudio je i da izađe pred sud kralja i njegovih kolega iz Zmajevog reda. I onda dodao: spomenite se za ljubav svetog Ivana da sam vam kum. Obazrite se za volju svemogućega Boga na sve meni zadate obveze i vjeru, te me nemojte u starosti mojoj uništiti, već dajte da umrem u vjernosti spram kralja. Molbe kraljici nisu dale rezultata. Kralji vojvoda ponovo su ratovali. Taj će rat imati i te kakve posljedice za Bosnu i za Hrvatsku. Žigmund je 1. kolovoza 1412. proglasio Hrvoja izdajnikom. Vojvoda je potražio saveznike. Prvo je zatražio savezništvo s Venecijom. Ona je zahtjev odbila. Onda se Hrvoje okrenuo prema jugu, prema moćnom Osmanskom carstvu. Sultan Mehmed ponudio je Vojvodi 30.000 vojnika. Dva je puta Hrvoje od Venecije tražio savezništvo, dva je puta odbijen. Onda je prihvatio sultanovu ponudu. Osmanska vojska donijela mu je pobjedu u ratu protiv Žigmunda i njemu odanih plemića, Vjekoslav Klajić piše. Glavni boj bio je oko 10. kolovoza 1415. u pravoj Bosni, u župi Lašvi, gdje je Hrvoje imao više sela i imanja. Isprva se činilo da će ugarska vojska pobijediti, ali u to upotrijebiše Bošnjaci varku. Mnogi od njih popeše se na vrhunce nekog brijega, pa stadoše klicati da Ugri bježe. Ugarska se vojska stoga smete, te jedan odjel za drugim stade s bojišta uzmicati, misleći da su ostali odjeli suzbijeni. Tako se svrši glavni boj, sporazum ugarsko-hrvatske vojske, koja pobježe glavom bez obzira. Sultanova vojska donijela je vojvodi Hrvoju pobjedu u ratu s vladarem koji će 1433. postati car Svetog Rimskog carstva njemačkog naroda. U bici je zarobljen veliki broj ugarskih i hrvatskih plemića. Jednom od njih, slavonskom banu Pavlu Čuporu, Hrvoje je namijenio posebnu kaznu. Ovaj se naime rugao vojvodi tako što ga je pozdravljao volovskim ručanjem. Bila je to poruga na Hrvojev duboki glas. Hrvoje je Pavla Čupora dao živa zavezati u volovsku kožu, zašiti ga i baciti u rijeku. Hrvoje nije dugo uživao u plodovima pobjede. Umro je sljedeće godine. Ta pobjeda skupo će koštati Bosnu i okolne zemlje. Vojska osmanskog sultana naplatila je savezništvo tako što se učvrstila u nekim bosanskim utvrdama. Pola stoljeća nakon tih događaja, vojska moćnog sultana Mehmeda II. Osvajača te će baze iskoristiti kako bi pokorila Bosnu. Priča o padu Bosne počinje
kada je pola stoljeća nakon Hrvojevog trijumfa mladi kralj Stjepan Tomašević odlučio odbiti plaćati danak sultanu Osmanskog carstva. Govori dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. Naime, kao što Stjepan Tomašević krunjen papinskom krunom, dakle krunom kojom je poslao papa, pokušao je dakle potvrditi to katoličanstvo i osnažiti taj savez. Međutim, činjenica da mu je jedan od savjetnika Nikola Modruški, papinski legat na Bosanskom dvoru, davao mu je donekle lažne nade o mogućnostima obrane. Tako da je na nagovor Ugarskog dvora 462. Stjepan Tomašić zanijekao davanje harača. Što je izazvalo, naravno, sa strane Osmanskog carstva negodovanje i prijetnju osvajanjem. Kada je postalo jasno krajem 62. Stjepanu Tomaševiću da baš pomoć neće biti onako efikasna i neće biti tako snažna kao što se on nadao, poglavito zato što su se Mlečani cijelo vrijeme, još to vrijeme ne mogu se odlučiti što bi htjeli, istovremeno Stjepan Vukčić Kosača ne može odgovoriti na način kao što bi htio, zato što ima problema sa sinom Vladislavom koji mu priziva Turke u zemlju. Jednostavno, Stjepan Tomašić ide u pregovore sa osmanskim sultanom. Traži 15-godišnje primirje, nadajući se da će, znajući u stvari da to 15-godišnje primirje neće trajati zasigurno 15 godina, ali da će dobiti neko vrijeme da se stvari konsolidiraju unutar samog kraljestva i unutar te velike koalicije. No, kao što neki izvori svjedoče, tek što je bosanska delegacija otišla s porte, krenula je vojska za njom. U noći 24. kolovoza 1459. u Budim je stigao glasnik iz Beograda. Nosio je vijesti o prodoru osmanske vojske na područje srpske despotovine. Vijesti su govorile da je osmanska vojska ušla u strateški važan grad Golubac, koji je bio jedan od ključeva obrane na Dunavu. Ugarsko-hrvatskim kraljevstvom vladao je Matijaš Korvin. Na prijestolje je došao 1458. kada mu je bilo 15 godina. On je bio sin velikog vojskovođe Janoša ili Ivana Hunjadija. Plemići su ga izabrali za kralja kako bi imali slabog vladara koji od njih neće tražiti puno. On će se pretvoriti u jednog od velikih ugarsko-hrvatskih kraljeva. Kada je čuo vijesti, Matijaš je objavio da ide u rat protiv Osmanskog carstva. Srpska despotovina štitila je jug Ugarske od navale osmanske vojske. Njezinim padom vojska Osmanlija doći će na same granice kraljevstva. Već godinu dana nakon pada Carigrada, Mehmed II. Osvajač zaletio se u Srbiju. Godine 1455. osvojio je novo brdo i važne rudnike na jugu Srbije. Sljedeće godine bezuspješno je opsjedao Beograd. Despotovinom je do 1456. vladao despot Đurađ Branković. Kad je on umro, znatno je oslabila snaga despotovine. Iza sebe on je ostavio udovicu Jerinu i tri sina. Dvojica sinova bili su mu slijepi. Tek najmlađi Lazar je dobro vidio i on će postati despot. Nije dugo vladao. Umro je 1458. i naslijedila ga je udovica Jelena i slijepi Lazarov brat Stjepan ili Stefan. U principu, srpski despot je u očajno lošoj situaciji. On, zbog čistog svog geostrateškog položaja, u tom trenutku ne može samostalno djelovati. Još od ranije, u principu od Žigmundove vladavine, srpski despot je recimo jedan od članova reda Zmaja. Ljudi koji su odani ugarskom vladaru i zauzima visoku poziciju, dakle, u tom redu Zmaje, u kojem je recimo i Hrvoje Vučić Hrvatinić. Ali istovremeno je činjenično stanje da osmanska sila je prisutna na području despotovine. Srpski despot je haračar. On pokušava lavirati između ugarskog vladara i osmanskog sultana. Jednako tako je činjenica da srpski despot ima na upravu Beograd i tvrđavu Golubac, koje su inače ugarske utvrde kao takve, ali ih ima na upravu upravo zbog te kao garancije obrane južne ugarske granice. Srpska despotovina je dobro lavirala sve do trenutka dok Murad II., to je kasnije Mehmed Osvajač, nisu odlučili jednostavno okončati tu priču i jednostavno taj prostor vazalne kneževine, to je despotovine, pretvoriti u integralni prostor Osmanskog carstva. I kada će to se dogoditi 459. kada će se u principu šest godina prije toga će Mehmed Osvajač riješiti situaciju, dakle, sa potencijalno problematičnim Konstantinopolom, jednostavno odlučit će riješiti tu i uspostaviti čvrstu granicu prema Ugarskoj, to je prema Bosni, za koju već u tom trenutku je bilo sasvim više manje ili jasno da Bosna je sljedeća instanca na koju će krenuti.
1459. kralj Bosne Stjepan Tomaš poslao je pismo vojvodi Francesku Sforzi, vladaru Milana. Sforza je bio nezakoniti sin zapovjednika plaćenika. Taj nezakoniti sin postaće vladar Milana i najvažnija osoba u Italiji u 15. stoljeću. Vojvoda je imao kćer. Kralj Stjepan Tomaš je imao sina Stjepana Tomaševića i dva vladara pokušavala su ugovoriti njihovo vjenčanje. Ali u pismu od 1. svibnja bosanski kralj je vojvodi napisao ovo. Sada izvješćujem vašu jasnost da je moj preljubljeni sin Svijetli Stjepan na osmicu iza Uskrsa uzeo za ženu kćer nekadašnjeg despota Lazara, te je preuzeo čitavo njegovo vladanje u Ugarskoj i Raškoj, ukoliko je Turci nisu još osvojili. Usto je po prejasnom kralju Ugarskom Matijašu učinjen despotom namjesto svog pokojnog punca Lazara i to složnom vjerom svih Rašana. Nakon pada Golubca, kralj Matijaš Korvin spremao se na rat s Osmanskim carstvom. Prema Dunavu je počela napredovati križarska vojska. Od rata nije bilo ništa. U nekoliko okršaja Matijaševa vojska pobjedila je Osmanlijsku, ali to je bilo to. Ipak svi ti planovi nisu bili bez ploda. Bosanski kralj Stjepan Tomaš ohrabren je na rat protiv Osmanske vojske, a kraljev sin dobio čast despota. Tako je jedan Kotromanić postao srpski vladar. Doduše, ona tvrdnja da je on postao despot vjerom svih Rašana nije istinita. Pokazat će to i događaj tijekom 1459. Kada je sultan Mehmed II. Osvajač saznao što se događa, poslao je dvije vojske na Srbiju. Jednu prema Smederevu, a drugu prema Beogradu i dalje prema istočnoj Slavoniji. Sultan je sam preuzeo zapovjedništvo nad vojskom koja je išla prema Smederevu. Vjekoslav Klajić piše. Već na same glasove da se sultan primiče, planula je u varoši Smederevu buna protiv despota Stjepana Tomaševića i njegove punice Jelene. Žitelji Smedereva, većinom privrženici svrgnutih Brankovića i Mihajla Angelovića, pošli su u susret sultanu, te mu predali ključeve varoške. Tako je Mehmed II. Sve bez krvi zauzeo varoš, zajamčivši stanovnicima imanje i život. Despotica Jelena se s kćerkom i zetom i sa svojim privrženicima zatvorila u varošku tvrđavu, no videći da joj nema ni otkuda pomoći, stala se napokon pogađati sa sultanom. On dopusti da slobodno izađe iz tvrđave sa svima svojima i da ponese blago svoje. Jelena s Marom i Stjepanom Tomaševićem skloni se u Bosnu, a Smederevo preuzme sultan. Zgodilo se to 20. lipnja 1459. kako bilježe srpski izvori. Sa Smederevom zapade sultana i ostatak despotske državine, a Srbija bi pretvorena u turski pašaluk. Ponovno je sultanova vojska iskoristila borbe i želje plemića koji su vladali zemljama koje su graničile s Osmanskim carstvom. Smederevo je palo bez borbe. Nakon smrti Stjepana Tomaša, njegov sin Stjepan Tomašević bit će okrunjen za kralja Bosne. Neće dugo vladati. Bosanski vladar nije mogao puno učiniti. Nije mogao napraviti nekakvu frontu na bilo kakvim granicama ili dočekati tursku vojsku nekoj dolini, zato što su već postale posade turske vojske koje stoje već više desetljeća. Dakle, one hodi gdje je vrh Bosne i još neke. Dakle, posade turske vojske, Turci su, treba napomenuti, tijekom svakog dakle problema koji se dogodio bilo 30. 40. i 50. godina, svaki put tražili uz harač da se dodijeli još neka utvrda koja bi odgovarala njihovim tadašnjim planovima, što bosanski vladari često su otklanjali od sebe, ali u svakom slučaju vrh Bosne i hodi gdje su ostale u samom dakle središtu bosanske države, turske posade. I bosanski vladar na vijesti o dolasku vojske odlazi iz Bobovca, koji je dakle njihova utvrda, dolazi u Ključ i tamo ga jedan osmanski paša, Mahmud paša Alagović, mislim da se zvao, opsjeda i daje mu garanciju slobodnog puta. Stjepan Tomašević se vjerojatno nadao da će to Turci poštovati, budući da mu se to već jedan put u životu 20 godina ranije dogodilo. Izlazi van, predaje se i očekuje dakle slobodan prolaz iz kraljevstva, međutim tada dolazi glavnina osmanske vojske sa sultanom i sultan uz pomoć dakle tamošnjih imama i hođa uspjeva dokazati da je ta garancija mira i slobode, to jest dakle slobodnog prolaza nevažića i pogubljuje dakle Stjepana Tomaševića.
Pad Bosne izazvao je potres u cijeloj Europi. Da stvar bude još potresnija, Bosna je tako brzo pala. Njezini velikaši bili su poznati po vojnom umijeću. Ako ništa drugo, česti ratovi između njih dali su im znatno iskustvo u ratovanju. A i sama Bosna činila se neosvojivom. Ivan Česmički ili Janus Panonius, jedan od najbližih suradnika i savjetnika Matijaša Korvina, ovako je u svojoj pjesmi Odgovor u talijanskom pjesniku Konstanci opisao Bosnu. Bijaše dio Ilirije, koji sad Bosna se zove, divlja zemlja, ali bogata srebrnom rudom. Tu se dugom brazdom nisu prostrana pružala polja, ni njive koje su obilnom rađale žetvom, nego surove gore, nego sure neobične stijene i visoke kule na vrletnom stršeći bilu. I ovu zemlju pod zaštitom neosvojivih tvrđa, što ih misliš ni gromovi ne bi srušiti mogli, tog istog ljeta osvoji taj sileđija kruti i jadnom onom kralju mačem odrubi glavu. Pad Bosne natjerao je susjedne zemlje da porade na zajedničkoj strategiji. Doduše, i prije pada Bosne, vladari Ugarske, Bosne i Venecije pokušali su sklopiti savez obrani. Pa sam Matija Korvin je, pokazalo se kasnije, bio izuzetno sposoban vladar. Korvin potiče iz roda koji je ugledan, ali teško da može postati kraljevski. Iz roda Hunjadijevaca, dakle, i 1458. kada je izabran, u principu, plemstvo ga bira nadajući se da će dobiti novog Vladislava Arničeka ili Albrehta s kojima se moglo upravljati, to jest koji nisu imali dovoljno snage da bi mogli čvrsto upravljati kraljestvo. Međutim, Korvin će se pokazati izuzetno uspješnim. Sve do 1464. ta njegova uspješnost neće toliko se moći vidjeti spram, dakle, njegove vanjske politike na istoku i odnosa prema Turcima. Iz jednostavnog razloga, zato što će se on u trenutku kada je izabran za vladara naći će se u zatvoru. Kruna Svetog Stjepana, kojom se mora kruniti da bi bio legitimni vladar, nalazeći se u rukama Habsburgovaca, Fridrika III. I tek kada će 1464. on uspjeti riješiti tu situaciju, onda će se moći ozbiljnije pozabaviti pitanjem Bosne. Mada će se pitanjem Bosne i pitanjem turske granice on pozabaviti netom nakon pada Bosne. Bosna će pasti 6. i 7. mjesec 1463. godine, a već u jesen, u listopadu te godine, Matija Korvin organizira veliku vojnu, koja u principu se već duže vremena, takav jedan savez se je pripremao, samo nikako nije mogao pokrenuti se upravo zbog tih trvenja u samom Bosanskom kraljestvu, to jest nesigurnosti pojedinih participijenata te koalicije u ispravnost onoga za što se kao idu boriti u Bosni, jer bosanski vladar nikako, svaki put kad bi pružio neku garanciju, onda bi se nešto dogodilo tipa pad Smedereva, što bi bacilo loše svjetlo na samu, dakle, na samog bosanskog vladara i kao dakle, nekakvog branitelja kršćanstva. Bosansko kraljevstvo palo je za desetak dana. Kralju Stjepanu Tomaševiću odrubljena je glava. Na valu te pobjede trupe Osmanskog carstva zaletjele su se u Hrvatsku i prodrle u Krbavu i Liku i na posjede kneza Frankapana oko grada Senja. Pokušala im se suprotstaviti vojska koju je okupio hrvatski ban Pavao Špirančić, ali sve ostalo na pokušaju. Ban je pao u tursku zasjedu i zarobljen je. Njegova supruga pokušala ga je otkupiti, ali cijena je bila velika. Naime, ona se obratila Veneciji s molbom da ona plati otkupninu. Pomoć Venecije imala je cijenu, gradove Klis, Knin i Ostrovicu. Od otkupa bana nije bilo ništa i on se više ne spominje u izvorima. Pad Bosne prisilio je Veneciju i Ugarsko-Hrvatskog kralja na sklapanje formalnog saveza. Venecija je krenula u rat protiv Osmanskog carstva koji će potrajati punih 16 godina. U srpnju 1463. Matijaš Korvin je sklopio mir sa svojim protivnikom, carem Fridrihom III. U rujnu 63. Venecija i Ugarsko-Hrvatski kralj sklopili su savez. Naime, dakle, od 450. godina, poglavito od 458-59. stvara se koalicija Matija Korvin, Papa Pio II. Pikolomeni, u kojoj koaliciji veliku ulogu će igrati Kosače, sam bosanski vladar, i Venecija, koja tu će u prvom trenutku igrati jednu ulogu faktora koji čeka kako će se stvari razviti. Sa samim padom Bosne postaće jasno da Veneciji će postati jasno da se mora aktivnije uključiti. No, glavna osoba oko koje se cijeli savez vrtio je bio Papa Pio II.
I kada Matijaš Korvin u jesen, dakle 1463. na 1464. godinu, će ta vojna trajati sve do početka 1464. uspjeće osvojiti veći dio zemalja koje su Turci zauzeli. S tim da treba imati na umu da Turci u trenutku kad je kao Bosna pala, oni nisu zauzeli opće recimo područja koje je nekoć držao Hrvoje Vučić Hrvatinić. Nisu zauzeli ni područja Kosača, budući da Kosače su opet u jednom poluzavisnom položaju. Kosača se doveo u taj položaj zbog svog sina Vladislava, koji mu je konstantno radio probleme još od 50. godina. 62. ti problemi će postati toliko izravni da će Vladislav Vukčić tražiti jednostavno osmansku pomoć i na taj način će blokirati mogućnost Stjepana Vukčića Kosače da uistinu se bolje angažira oko tog saveza, jer će morati konstantno rješavati probleme u vlastitoj zemlji. Sve u svemu, sa zimom 1464. teritorij Bosanskog kraljevstva bio je ponovo vraćen. Međutim, već 1465. Osmanlije ponovo napadaju, i to sad u tom trenutku napadaju i Hercegovinu. Vraćaju gotovo sve što je bilo izgubljeno i polako se počinju širiti u Hercegovu zemlju. Godine 1463. kralj Matijaš Korvin krenuo je u pohod na Bosnu. 29. rujna boravio je u Virovitici, onda se s vojskom spustio prema Savi. Kod Gradiške je prešao rijeku i starom cestom, koju su još sagradili Rimljani, krenuo prema dolini rijeke Vrbas. Prvih dana listopada prethodnica kraljeve vojske došla je pod Jajce. U prvoj trećini listopada zauzeta je Varoš, a na Božić 1463. i utvrda iznad grada. U čast pobjede talijanski pjesnik Konstanzi spjevao je pjesmu Zahvalnicu. U ime kralja na tu je pjesmu odgovorio Ivan Česmički ili Janus Panonius, pjesnik i pratitelj Matijaša Korvina na pohodu prema Jajcu. Što da ti pričam? Kako su često sa visoke tvrđe osipali nas čitavim pljuskovima strijela. Što da ti pričam, koliko puta provališe noću i stražama mojim naniješe prilične gubitke. Ni bijesnog sjeverca ne slada ih zviždava huka, ni pod nebom hladnim drhtava zima, dok ne prestani napor i nestašica vode pitke ne slomiše napokon te junačke ljude. Nakon zauzimanja Jajca, kralj Matijaš Korvin odlučio je utemeljiti stalni obrambeni sustav koji bi branio Hrvatsku i Ugarsku od prodora turske vojske. Sam Matija Korvin nije mogao u tom trenutku pravodobno reagirati, no odlazeći 1464. postavio je gubernatora Bosanskog kraljevstva. Ta funkcija će se 10 godina, to jest 7 godina kasnije pretvoriti i u kralja Bosanskoga. Međutim, situacija je bila takva da realno se Bosna pomalo gubila. Ono što je bila trajni nekakav ostatak što će Matija ostaviti jest činjenica da se tada, već 1464. napravila jezgra Jajačke banovine, Srebreničke banovine i ono što izlazi iz opsega Bosne, ali se tiče obrane južne ugarske granice, a to je Mačvanska banovina, gdje će se jasno napraviti sustav, nekakav zametak buduće vojne krajine, dakle vojnih utvrdak nekakvog krajišta, koje će u principu osmanska strana vrlo brzo prekopirati sa svoje strane, dakle napraviti takozvano bosansko krajište. Za financiranje takvog sustava utvrda i njihovog, dakle, mogućnost njihovog same logistike, prehrane, nabavke oružja, Matijaš Korvin je počeo sprovoditi jednu rigoroznu poreznu politiku. Ukinuo je sve moguće povlastice, plemstvu, crkvi, svima, uveo je porez devetinu, vratio je kraljevsku desetinu kralju, uzeo je crkvi i taj takav rigorozni sustav iz kojeg se, dakle, iz plemstva počelo izvlačiti financijska sredstva za financiranje vojske, kao takve dovešće 471. godine do velike pobune, gdje će čak i najbliži suradnici poput Ivana Viteza od Sredne će jednostavno se uključiti u tu pobunu, što će onda biti dodatni kamen spoticanja Matijašu Korvinu da se može aktivnije uključiti u bosansku politiku, iako će 1471. postaviti Nikolu Iločkoga, koji je bio jedan od glavnih ljudi koji su se upetljali u tu priču protiv Matije Korvina. Na taj način će pokušati Nikolu Iločkog dobiti na svoju stranu, proglasit će ga kraljem Bosne. Realna vlast tog kralja Bosne bit će nikakva. Odmah nakon pada Bosne činilo se da situacija nije tako loša. Sultanova vojska nije uspjela poraziti hercega Stjepana Vukčića Kosaču, vladara zemlje koja po njemu nosi ime Hercegovina.
Naime, Stjepan Kosača, sin Vukca Hranića i bratić Sandala Hranića Kosače, vladara Huma, uzeo je titulu hercega Svetog Save. Stjepan Kosača se pomirio sa sinom Vladislavom, koji je do tada bio saveznik Osmanskog carstva, i njih dvojica u suradnji s drugim hercegovim sinom Vlatkom krenuli su u rat protiv turskih posada u Bosni. Svi ti uspjesi zajedno sa Matijaševim zauzimanjem Jajca davali su nadu da će se sultanove trupe nekako izgurati iz Bosne. Nada je kratko trajala. Nakon 1465. krenut će već, dakle 64. će krenuti pokušaj osvojenja Jajca, to jest vraćanja Jajca u osmanske ruke, ali to se neće dogoditi sve do 1528. Dakle, Jajce će ostati jedan, kao, ajmo to nazvati, jedan hrid u tkivu bosanskog Sanđaka, kasnije Begler Begluka, zajedno sa Bihaćem kao njegovom logističkom potporom, koje će nešto kasnije pasti, a istovremeno će, dakle, od 65. Osmanlije malo po malo nagrizati zemlju Kosača, dakle humsku zemlju, pa će sa padom Počitelja, koji se dosta u historiografiji onako taj stvar se ne uzima kao nešto važno, ali uistinu je važna, zato što Počitelj nije, iako je se nalazio u Hercegovoj zemlji, to je bila Ugarska utvrda. I iza toga je ležao taj veliki plan Korvina i pape Pija II. Stvoriti jedna klješta u kojima bi Mačvanska, Srebrenička i Jajačka Banovina činili jedan kraj klješta, Mlečani bi, dakle, taj južni dio držali, utvrda Počitelj bi bila, dakle, jedan dio, i Herceg Novi, kojeg od 440. godina Stjepan Vukčić Kosača pokušava uzdići u što sjajniji grad. I ta klješta, dakle, ta klješta bi su trebala stiskati u principu i gurati osmansku silu van iz prostora Bosne, a onda cilj igre je bio i dalje ići. Međutim, prva stvar je bila problem što je umro u ljeto 1464. umro je papa Pio II. Zna se točno da je mletačke trupe su u kolovozu se nalazile na Korčuli i trebale su prijeći na kopno. Papa je umro, došla je vijest, mletačke trupe se povlače. 471. pada Počitelj. Zanimljivo, tamo stoje ugarske trupe Matije Korvina, ali ga financira Dubrovnik, koji to naravno javno ne smije napraviti, ali vidi se koliko je to velika jedna kršćanska alijansa koja je pokušavala nešto napraviti. Međutim, ključna osoba koja je držala te sve stvari, te dakle osobe koje međusobno su imale različite neriješene poslove, što politički, što teritorijalno, uspjela ih je održati. Kad je on nestao, nestaje tu prvo Mletaka, Stjepan Vukčić i njegovi nasljednici našli su u situaciji da ne mogu sami, dakle, to braniti, pa će već 1482. to jest prve na drugu pasti i Herceg Novi, i taj južni kraj klješta će propasti. Nakon osvajanja Bosne, Mehmed II. Osvajač je od bosanskog krajišta stvorio Sandžak. Sjedište Sandžaka smješteno je u Jajce. Za prvog Sandžak bega imenovan je Mehmed Paša Minetoglu, dotadašnji smederevski Sandžak beg. Nakon Matijaševog zauzimanja Jajca, sjedište Sandžaka premješteno je u Sarajevo. Sandžak je podijeljen u vilajete, vojne okruge, Jeleč, Sarajevo, Kraljeva zemlja, zemlja Pavlovića, zemlja Kovačevića, Hercegovina. Kasnije će Hercegovina biti izdvojena iz bosanskog Sandžaka. On će pak biti podijeljen na 6 vilajeta i 5 kadiluka. Bosanski Sandžak bio je pogranična teritorijalna jedinica. Njegov Sandžakbeg imao je velika ovlaštenja i mogao je voditi manje pohode i organizirati provale i pljačkaške pohode na suparnički teritorij. Sve se to radilo kako zbog plijena, tako i zbog rušenja suparnikove vojne i ekonomske moći. Ključni za takvo ratovanje bile su Akindžije. Nenad Moačanin u knjizi Turska Hrvatska piše: nositelji provala bili su uglavnom takozvani Akindžije, turski haratelj od Akin, bujica. Akindžije kao lake konjaničke odrede na granicama za provale na neprijateljski teritorij, kao uvod u osvajanja, obično je predvodio mjesni Sandžakbeg. Provala manjeg dijela Akindžija, oko stotinu, nazivala se Haramiluk, a sudionici Haramije, dok je još manji odred nazvan Četa. Kako su ta zalijetanja i pljačkanja izgledala, opisao je Mihajlo Ostrožinski, zarobljenik koji je postao turski janjičar i kome je Mehmed II. Osvajač nakon osvajanja Bosne dao na upravu grad Zvečaj. Ta se čeljad razleti kud koji zna i vidi, pale i ubijaju i sva zlatvore.
Vojvoda zapovjedi na mjestu ročišta razapeti mali čador. Tu on čeka sa nekoliko izabranih ljudi na dobrih konji. Goniči dovode sa svih strana žensko i muško i drugi plijen. Vojvoda onda otpremi plijen naprijed, a sam ščetom krene kući. Ako je tko zakasnio i ostao među kršćani, za njega se ne brinu. Sam vojvoda ostaje posljednji, kao zadnja četa. Kad uredi četu, ide polako naprijed. Ako bi goneći neprijatelji stigli, upusti se s njima u boj, a kad vidi da bitke ne može održati, dade najprije poklati mlado i staro roblje, onda istom stadu bježati u vjetar. Ovako vojuju neredovite čete Turske, koje ne imaju nakane osvajati zemlje, već samo uništiti što je ljudska ruka uradila. Za jedan dio Bosne sultan je imao posebne planove, barem u prvih nekoliko godina nakon pada Bosne. U sjeverozapadnom dijelu te zemlje stvoreno je maleno područje koje je povjereno na upravu novom bosanskom kralju. Međutim, to je isto malo manje poznato jer se o tome gotovo ništa ne zna, turski izvori ne pišu puno o tome, ovi s druge strane izvore tek sporadične vijesti donose. Turci su imali, budući da to je njihova, kao što je bila politika i sa srpskom despotovinom, nakon realnog osvajanja zemlje, postavlja se, dok se stvari ne konsolidiraju, postavlja se netko od lokalnog plemstva za vladara. Budući da je u Bosanskom kraljevstvu konstantno to pitanje, to dinastičko pitanje stvaralo stalni problem, uvijek je jedna od velikaških strana dovodila nekoga, dakle iz porodice Kotromanića na vlast, dok je druga strana imala nekog drugog pretendenta koji je vrlo često bio Radivoj Ostojić, jedan od braće Stjepana Ostoje. Ovaj put su se odlučili za njegovog sina, Matiju. Matiju Ostojića, o kojem se izuzetno malo zna, navodno je na području istočne Bosne kontrolirao neko manje područje, ali nam to nešto drugo govori. Govori nam to da je definitivno Osmanlije su se oslonili na dio bosanskog plemstva. U tim prvim godinama, dakle do 1471. kada se svaki glas, zadnja vijest u nekim dubrovačkim izvorima o tom Matiji Ostojiću se tad spominje u dubrovačkim izvorima, to nam govori dakle u principu da do 471. u principu je te konsolidacija vlasti, te osmanske vlasti, a nakon toga, dakle nakon pada Počitelja, u principu zatvaranja tog jednog dijela prototurske obrane, Osmanlije će samo postupno što više se konsolidirati. Nakon pada Bosne, zemlje pod nadzorom Osmanskog carstva zabile su se poput klina između zemalja kojima je vladao ugarsko-hrvatski kralj Matijaš Korvin i zemalja koje su bile uz Jadransko more, među kojima su najveći bili mletački posjedi. Pored mletačkih posjeda, taj drugi krak uz obalu Jadranskog mora činile su zemlje pod vlašću hercega Stjepana Kosače, zemlje pod vlašću Canojevića i zemlje albanskih plemića pod vodstvom Juraja Kastriotića Skenderbega. U tom drugom kraju klina najslabija karika bila zemlja hercega Stjepana Kosače. Njegovo pomirenje sa sinom Vladislavom kratko je trajalo. U jesen 1464. Vladislav je obnovio veze sa sultanom i rumelijskim Beglerbegom. Bio je nezadovoljan jer nisu ispunjeni svi uvjeti pomirenja s ocem iz ljeta 1463. Pa Hercegovina, to je humska zemlja zajedno sa svim onim, dakle, zemljama koje su pod vlasti Kosača, postaće zemljom Hercegovom u trenutku kada će se Stjepan Vukčić Kosača proglasiti Hercegom 1448. godine. Razlog zašto je on to učinio je s jedne strane da pokaže svoju moć, jer u principu sve dok je gospodar donjih kraja Hrvatinić bio živ, on je, taj Hrvatinić su igrali glavnu ulogu. Nakon smrti Hrvoja Vučića Hrvatinića, Kosače polako preuzimaju svoju vlast. Istovremeno, Kosače nikako ne podupiru sve vladare koji su dolazili, dakle, iz kuće Kotromanića na bosansko prijestolje. Tek će se 1461. pomiriti sa Stjepanom Tomaševićem. Međutim, Kosače su u nezavidnoj poziciji, zato što s jedne strane oni graniče skroz na svojim jugoistočnim granicama s onim što bi mogli nazvati Albanijom, i na tom prostoru su u dodiru s Turcima već dugi niz godina. Sama činjenica da od 450. godina postoji unutar samog roda nesuglasje oko toga ko će naslijediti tada već Hercega, je dovela do toga da jedan od tih pretendenata, Vladislav Vukčić, on će pozvati Turke u pomoć. Prvi put već, mislim, 1453. godine, ali Turci će se zalijetati svako malo na to područje. S druge strane, postoji tu jedan drugi veliki problem koji Hercega muči, a to je činjenje pitanje Cetinske krajine.
jer nakon smrti Talovaca, Petra Talovca koji drži Cetinsku krajinu 1453. godine, otvorit će se pitanje za nasljeđe Cetinske krajine. I tu će dakle, Kosa će koristiti Turke protiv bosanskog vladara koji također ima pretenzije da uđe u posjed cetinskih knezova, što će dakle dodatno destabilizirati samu dakle tu humsku zemlju, to jest kasniju Hercegovinu. Godine 1464. Matijaš Korvin je s vojskom došao do Zvornika, strateški važnog grada u Podrinju. Prije toga je od osmanske vojske oduzeta Srebrenica. Kraljeva vojska nije uspjela zauzeti Zvorničku tvrđavu. Povratak kraljeve vojske bio je mučan, nije bilo hrane, zima je ranije došla, početkom studenog, i Matijašava se vojska morala povlačiti po raskvašenim putevima i moru blata. Sljedeće 1465. Matijaš Korvin je s vojskom opet došao u Bosnu. Sada je vjerojatno nastojao učvrstiti sustav obrane uređen oko Jajačke i Srebrničke banovine. Za opskrbu tih banovina bile su dužne brinuti Zagrebačka, Križevačka, Požeška, Vukovarska i Srijemska županija. Pod kraljem Matijašom taj dio granice bio čvrst. Problem je bio na jugu, sa zemljom Hercega Stjepana. Bilo je nekoliko pokušaja da se uredi obrana tog područja. Jedan je čak uključivao i zamjenu teritorija. Vjekoslav Klajić piše. Činilo se pače da će se vlast kralja Matijaša Korvina utvrditi u oblastima Hercega Stjepana Vukčića. Kad ga je turska nevolja pritisnula, molio je kralja Matijaša za pomoć, pa čemu je bio pripravan ustupiti ostatak svoje državine i dati 100.000 dukata, a zato primiti koju oblast ili grad, napose Zagreb u Hrvatskoj, i postati barunom njegovim. Sporazum prema kojemu bi se Matijašu dala na upravljanje Hercegova zemlja, a Hercega bi se Stjepana namirilo davanjem Zagreba, nije proveden. Herceg se okrenuo prema Veneciji, koja se našla u nezgodnom položaju. Bila je saveznica kralja Matijaša, ali ju je privlačila mogućnost da zavlada zaleđem gradova kojima je gospodarila. Za to vrijeme Matijaševi zapovjednici zauzimali su gradove Hercega Stjepana, koji se opet onda okrenuo ugarsko-hrvatskom kralju. Herceg neće dugo vladati svojom zemljom, govori dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. Kada će 460. godina postati svjesan, 461. da stvari ne mogu više tako funkcionirati, da se Turke koristi, jer i sam primjer, Hrvatiničev primjer, da igrat se s Turcima je opasno. Za svaku uslugu oni traže protuuslugu koja u tom trenutku se ne čini možda važna, ali je važna njihovim nekim kasnijim planovima. Stjepan Vukčić će se naći nekoliko puta u situaciji da mora odbijati Turke njihove dakle zahtjeve za pojedinim utvrdama koje čine ostupnicu prema Dalmaciji. To će ga dovesti u sukup s njima, i onda 465. kada nakon dakle pada Bosne, dovešće do toga da će glavnina napada, dakle koja će dolaziti iz Osmanskog carstva prema Bosni, u biti ići na Hercegovinu, pa će 1471. nestati Počitelj, a onda će nešto kasnije nestati, budući da se Počiteljska posada premješta današnji Opuzen, to jest utvrdu Koš na ušću Neretve, koji će također pasti nešto prije samog Herceg Novog. Tako da će se u principu Hercegova zemlja naći na udaru, iako će pasti dakle nešto kasnije, dakle potpuno osmansku vlast, nešto kasnije nego što je to pala sama Bosna, on naći će se svega dakle nekih 20 godina kasnije tako, u istoj situaciji. Poštovani slušatelji, slušali ste povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija. Današnju emisiju za vas su napravili glazbeni urednik Maro Marke, tek čitao Ivan Kojundžić, emisiju snimio Luka Pavelić, a uredio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja.